prvo poluvrijeme ušli smo u utakmicu zaista sa odličnom energijom, sa vrlo odlučni da se nametnemo na pravi način. Lokomotiva je bila, koja je većina ekipa koja dođe ovdje, jako defanzivno orijentirana na te kontranapade. Dugo smo lomili taj otpor, taj blok, zabili smo gol u odličnom trenutku, otišli u poluvrijeme sa 1-0. Drugo poluvrijeme je naglasak bio da se nastavi u istom tempu sa jakom duel igrom, stabilno od kontranapada. Neki igrači su počeli padati sa energijom, dozvolili smo da Lokomotiva uspije napraviti tu i tamo nekakav izlazak iz tog bloka. Dobili smo gol iz praktički jedine njihove ozbiljne prilike i u konačnici, kažem, do kraja utakmice mislim da smo se trudili, da smo davali sve, da je energija bila dobra, ali nismo uspjeli doći do pobjede. Sigurno da ostaje velika žal za ta tri boda. Lokomotivi, čestitke na fer i korektnoj igri. Možete krenuti s pitanjima, Toni. Dobar je potez što Lopeza niste stavili igrat, jer međutim Mikulić je čim se ispao još gore od njega, kriv je za gol i toliko nesigurnosti u igri. I drugo pitanje, gdje su ti igrači već izgubili energiju ako su počeli padati nakon 3-4 utakmice odigrali? Pa dobro, Bože, jedan od plejade mladih igrača, mislim da je bilo i u ovoj utakmici puno dobrih duela, da je dosta toga dobrog odigrao. Što se tiče Žajra, on još uvijek nije u onom top stanju. Kod Ivanovskog se isto vidi da nije prošao prave pripreme. Sigurno da nam je određeni problem bio što nismo mogli osvježiti i vezni red, jer je i vrijeme i teren su bili izuzetno zahtjevni, da još više dignemo tempo igre, ali kažem, danas je to bilo tako i ništa, trebamo podvući crtu i okrenuti sljedeću utakmicu. Lopez i Mikulić je kriv za gol, ušamo igrači iza leđa, djelo je nesigurno. Prema tome, niste puno dobili promjenu Lopez i Mikulić. Po mom sudu. Pa dobro, rekao sam da su ovo su Božje prve utakmice u Hajduku, ali kažem, daje sve i odigrao je i u Sofiji dobru utakmicu. Kažem, i danas je bilo puno više stvari koje su dobre od onih loših. Jednostavno je bila takva procjena za ovu utakmicu. Izanalizirat ćemo i vidjet ćemo gdje smo griješili. Igra opet nije baš toliko oduševila. Međutim, gdje je najveći problem? Jer ovi Hajduk nema igrača, lidera koji će odmetnu leđa kad se ekipa padne, kad izgubi kontinuitet igranja. Pa dobro, sigurno da danas nijedan od naša praktički dva kapetana nije igrao, tako da nije lako imati veliki broj lidera u slačionici koji su sposobni iznijeti zahtjevne utakmice. Sigurno da je to jedan dio koji nama je danas nedostajao. Ja ću se vratiti na prošlu utakmicu, opet na teren. Sad smo razgovarali dole s igračima, kažu da je teren gori nego što je bio prije 7 dana. Imate li bilo kakva saznanja, bilo kakva uvjeravanja, razgovor s bilo kim iz uprave, iz ovih koji, direktorom stadiona koji se brine o terenu? Hoće se nešto u skoro vrijeme mijenjati po tom pitanju? Pa ja zaista ne bih više o terenu pričao, ja sam jednom sam to iskomentirao, ne želim više ulaziti u taj kontekst, onaj koji je odgovoran nek o tome priča i tu za mene priča oko terena završava.